Ovo je vjerojatno najmanja slastičarnica u gradu Zagrebu, koja postoji još od 1936. godine. Ako se ne varam, to je sad 88 godina. Osnovao ju je moj djed i posao je vodio sa bakom. Ja sam treća generacija danas u obitelji i posao vodim sa suprugom Joškom. A od prije dvije godine pridružio nam se i naš mlađi sin Dino, koji je završio ugostiteljsku školu smjer slastičar. Nakon djeda i bake najprije su slastičarnicu vodile moja majka Ljiljana i teta Biserka. I onda smo tako mi nekako prirodnim slijedom nastavili taj obiteljski posao. U srednjoj školi počela sam pomagati u radioni pri pripremi kolača i prije škole bi svako jutro došla pomagati mami, pripremati štrudle, savijače, kuhale bi se kremšnite u to vrijeme i onda nakon toga bi nastavila put do škole. U to vrijeme nisam se još planirala baviti ovim zanatom, tako da sam nastavila svojim putem dalje školovat se, ali po završetku fakulteta je onda nekako prelomilo u meni i odlučila sam se vratiti u srednjoškolske klupe i završiti slastičarsku školu. Voditi jednu slastičarnicu je naravno i odgovoran i zahtjevan posao, a opet i s druge strane posao koji veseli ako ga radite sa ljubavlju. Meni je bila velika čast nastaviti zapravo voditi ime Jakšić, jel, slastičarnica, i odgovornost sa druge strane da održim taj jedan renome, tu kvalitetu, da ju i povećam ako sam u mogućnosti. Tako da, kad je čovjek u svom privatnom poslu, onda ga zaista živite. Od jutra do mraka, 7 dana u tjednu i misli su vam zapravo stalno u poslu. Ali ponavljam, ako to volite, onda je to puno lakše. Ostali smo vjerni tradiciji izrade domaćih kolača, koji su karakteristični za ovo područje. Recepte smo naslijedili od djeda i nismo ih mijenjali do dana današnjeg. Vjerojatno niti nećemo, jer zaista nama se godinama i generacijama vraćaju naše drage mušterije koje vole naše kolače, baš upravo po tim recepturama. Ovi naši tradicionalni, klasični kolači, svojevrsna slastičarska bečka škola koja je poznata svim našim mušterijama i ta povijest stvarno daleko seže. Evo recimo jedna primjer zgoda kako je jedan naš kolač dobio ime po jednom mušteriji koja je iz Varaždina dolazila po taj kolač, jer je bio najomiljeniji, i tako je onda to je vrsta kremšnite zapravo koja se slaže u redovima i tako je po toj dragoj mušteriji nazvana Varaždinka. Nisam od malena sad baš bio lud za kolačima i da sad pripremam nešto, spremam. Tek sam negdje krajem osnovne škole skužio, a možda bi mi najbolje bilo da budem slastičar. Pa iskreno na prvu, bio mi je posao ko posao, ali što više radim, to više znam i to volim raditi. Više volim stare recepte, gledat, ne znam, neke berlinerke kaj smo prije radili. Kao i novi recepti, to ne sviđa mi se iskreno. Više volim staru školu, ono što deda radi. Pa nisam puno razmišljao o budućnosti. Sad, razmišljao sam možda sitno nešto, uvest nešto novo, ali sve to novo je, nije to jednostavno. Meni je ovo što je sad dovoljno. Nastavit ću svakako po dedinim receptima, kak je on to sve delo. I svakako ću nastaviti obiteljsku tradiciju. Od moje mladosti svakodnevno prolazim kroz slastičarnu i to je naprosto nemoguće da se ne javi, da ne pitam kako su. Pošto poznam cijelu familiju od pokojnog djeda Ivana Jakšića, naprosto je nemoguće da zažmirim pored slastičarne. I što mogu reći? To su ljudi koji su bez obzira na svoje probleme, kao što i svi ljudi imaju, svaki ima svoje i osobne i svakakve, ali to su ljudi koji uvijek svoje klijente, da nazovemo ih tako, svoje kupce dočekuju sa osmijehom. Ne? Sandra je poznata po svom lijepom osmijehu i naprosto privuče. Dođem barem 3 puta tjedno, iz Zapruđa dođem jer su mi najfinije na svijetu i nosim okolo i uglavnom ako si 3 kupim, 2 maznem već na prvom, drugom semaforu. I kolače jednako i još čak znam nazvati i reći čuj kad kreću krafne.
Otkrila sam ih davnih dana, između ostalog sam ovdje često prolazila jer sam išla u školu na ovu stranu, tako da sam evo nekako vjerna već pa sigurno 30 godina njima i svi moji. Trudim se uvijek biti vedra, nasmijena, vesela kad neko dođe kod nas da se osjeća zaista dobrodošao, kao da je došao u svoju kuću. Nadam se i vjerujem da ćemo još dugi niz godina uspjeti obavljati ovaj slatki posao i da ćemo to uspješno odrađivati kao i do sada. Samo neka nam je zdravlja, da možemo raditi. Mi to zaista radimo od ljubavi i srca i volimo ovaj posao i cijenimo ga. I velika nam je, ponavljam, čast i odgovornost nastaviti ime Jakšić i nadam se da će i moj sin tako jednog dana uspješno to samostalno, kad se suprug i ja povučemo iz posla, da će uspješno nastaviti voditi ovaj posao. I naravno da bude sretan, zadovoljan kao i svi ostali naši dragi klijenti i mušterije. Metro je pokrenuo jednu, rekla bih, hvale vrijednu inicijativu natjecanja 5 regionalnih centara izvrsnosti u ugostiteljstvu i turizmu kako bi smo osnažili dodatno kuharsku profesiju. Naime, radi se o maturantima kuharskih škola iz Opatije, iz Zaboka, iz Osijeka, Dubrovnika i Splita koji se natječu kako bi osvojili vrijedne nagrade poput prakse u Michelinovim restoranima diljem Europe, dodatnih edukacija u Turskoj i slično, a sve to s ciljem kako bismo potaknuli te mlade ljude da ostanu u Hrvatskoj i da zapravo naprave nešto sa svojim znanjem koje je već sada dosta bogato. Natjecanje je zapravo raspoređeno u 3 kruga. U prvom krugu natječe se po 5 učenika iz regionalnih centara, u drugom krugu prolaze po 2 učenika iz svakog regionalnog centra i onda su u finalu 1 učenik iz svakog regionalnog centra gdje ćemo onda znati i prva 3 mjesta koje osvajaju nagrade. Prekrasno je vidjeti mlade ljude kojima je stalo do njihove buduće profesije. Prekrasno je vidjeti da zapravo imaju trenutačno dosta dobru perspektivu u našoj zemlji, s obzirom da kuharska profesija više nije ono što je nekoć bila. Mislim da je danas puno cjenjenija i mislim da su oni toga svjesni i da su danas kuhari, usudit ću se reći, čak i zvijezde. Ovo što sam do sada vidjela, mislim da su vrlo entuzijastični, vrlo spretni i mislim da će biti iznimno teško odlučiti tko je zapravo tu od njih najbolji. Mi smo znali već da ćemo raditi omlet i rižoto, ali nismo znali koje ćemo namirnice dobiti. I onda kad sam vidio namirnice, vidio sam da je to zapravo jako lagano, jer dobili smo povrće, razne sireve, šunku, slaninu i tako. Dobro je se natjecati zato što upoznajem većinu nove ljude, to mi je novo iskustvo i mislim, može mi otvoriti neke puteve u životu. Ovo natjecanje izlazi iz zone komforta jer ipak pokazujem svoje znanje i vještine, što još nisam pokazala, ali htjela bih pokazati i sad mi je mala trema zbog toga. Vrlo uzbudljivo, ne znam evo, kako će to sve biti. Naša škola općenito dosta ide po natjecanjima i mislim da je za naš osobni razvoj dalje u poslu, u kuharstvu, da je to jako bitno. Bio sam ja na nekim natjecanjima do sada. Svašta se nauči novoga, upoznao sam čak i nove prijatelje s kojim se evo, danas čujem, izmjenjujemo recepte. Omlet i rižoto koji ćemo danas pripremati su zapravo dosta izazovni i mogu se odraditi na 100 načina, tako da nadam se da će moj biti najbolji. Danas smo se tu okupili, ocjenjujemo učenike srednjih škola. Pratimo kako su škole napravile napredak sa učenicima koji su trenutno maturanti. Ocjenjujemo ih na temelju njihovih kreativnosti, tehničke izvode prilikom izrade samih jela i na kraju naravno i okusom time. I svakako nama je naravno puno lakše nego njima. Mi smo tu samo da probamo, oni su tu da kuhaju i da rade. Sigurno tu je i stres, još nemaju toliko iskustva iza sebe, pa je
prvi put da samostalno sve rade. Zato smo odabrali ova, ajmo reći, jednostavna jela, jer jednostavna jela su zapravo najkompleksnija, jer u toj jednostavnosti se tehnika zapravo krije i tehnika čini razliku između uspješnog i neuspješnog jela. Svakako ima još uvijek prostora za napredak kod svih, ali u svakom slučaju stvarno neka jela su nas iznenadila, bila su i tehnički jako dobro izvedena, okusno izbalansirana, tako da evo stvarno ostali smo jako ugodno iznenađeni kod određenih učenika. Već sam nekoliko puta bila izabrana u nekom žiriju i lijepo je sudjelovati u tako nečem. Jako često se iznenadiš sa nekim talentima ili ne, ono, vrlo, vrlo često je potpuno drugčije očekivanje od onog što dobiješ, jako često u pozitivnom smislu. Zapravo neka tehnička preciznost većine učenika, nisam je očekivala u toj mjeri i to smo baš komentirali kolege i ja, da je jako lijepo vidjeti to na tanjuru i kad isprobaš od učenika vidjeti nekakvu preciznost na toj razini. Najčešće se u tim najjednostavnim jelima najlakše padne, jer ih možda nekako uvijek uzmemo sa stavom ok, ovo je simple, ovo ćemo odraditi vrlo jednostavno, a tu uvijek ima neka caka, to jest jako puno caka i najbolje se vide greške. Tu je sad i do tehnikalija i do nekakvog osjećaja s kojim se igramo kao kuhari. Tako da jako se radujem probati rižota, to je već sam izbor riže koji su izabrali neke aromatike s kojima će se igrati. Ovo je jako lijepo i fantastična inicijativa. Mislim da za učenike u njihovih godina ne postoji nešto što im sada više treba od nekakvog stažiranja vani u nekom dobrom restoranu, dodatno obrazovanje. I mislim da mi je ovo jedan fantastičan motivator zapravo na daljnje obrazovanje, jer je u ovom poslu jako bitno konstantno educirati se i napredovati. Educiranje i napredak bili su glavni motivi i nastavka natjecanja koje se održalo u Splitu, a kojeg su također popratile naše kamere. Pa ovo je prije svega jedno dobro iskustvo, da malo osjetimo kako je to mi neki koji smo radili već, koji nisu, da osjete malo kako je to u pravoj kuhinji kad treba u određenom vremenu izbaciti jedan do dva jela i sve pripremiti da bude čisto lijepo. Ja sam osobno zadovoljan, ne znam kakva je žiri, to ćemo saznat kasnije, a šta bi promijenio? Promijenio bi možda način pripreme piletine, ali ništa posao. Namirnice koje smo dobili smo upoznati sa tim smo radili, većina je bila laka za rad sa njima i iskoristila sam što sam više mogla njih. Zadovoljna sam sa rižotom, s omletom, izgled bi mogao biti malo bolji, promijenila bi to, a sve ostalo mi je super. Djeca su jako uzbuđena, trema je povelika. Što se tiče toga što spremaju, jako su dobre tehnike. Jedino što još moraju malo poraditi na tome da ti okusi budu izbalansirani, ali u principu jako smo zadovoljni sa djecom jer imaju poprilično samopouzdanja, što znači da ćemo imati nove kuhare. Nevjerojatno je da su začini koje danas možemo jednostavno nabaviti i svakodnevno koristiti u pripremi jela prije samo nekoliko stoljeća predstavljali dovoljan razlog za ratovanje. Koristili su se u medicini, kozmetici i konzerviranju jela. Povijesno gledajući bili su najvažniji povod za traženje morskih puteva između kontinenata. Danas kada su nam nadohvat ruke, valja ih što bolje upoznati. Stigli ste na pravo mjesto s obzirom da se iza mene nalazi preko 300 vrsta začina, začinskog bilja i mješavine iz cijelog svijeta. Ljubav prema začinima rodila se na brojnim putovanjima gdje sam išla sa suprugom. Suprug je inače profesionalni kuhar i uvijek smo bili u nekakvoj potrazi za nekim određenim začinima. Tako da smo ih uvijek nosili iz različitih dijelova svijeta i onda smo odlučili napraviti jedan mali raj koji možemo predstaviti i evo tu u
Hrvatskoj. Iz svih tih dijelova svijeta, koji je prvi začin koji ste donijeli u Hrvatsku? Znači, prvi začin koji smo donijeli u Hrvatsku, to je začinska mješavina, je bila harisa, sjevernoafrička mješavina ljutih začina. Dosta ljuta, da. Ona je ovako mirisom dosta ljuta, ali izvrsno se uklapa u sva, recimo u pripremu svih ljutih jela. Osim harisa, koji su još to egzotični začini, možda najegzotičniji koji imate tu? Pa svakako bi odvojila tonku. To je brazilski, jel tako? Tako je, brazilska sjemenčica koja ima baš jedan intenzivan miris i okus. I ona se dodaje recimo u razne kreme, slastice, može se naravno dodati i uz nekakva riblja jela, školjkaše. Nariba se lagano. Nariba se kao muškatni oraščić. Koliko Hrvati vole eksperimentirati kada je riječ o začinima, ali se još uvijek onako na papru, na crvenoj papričici? Pa mogu reći evo da se u zadnje vrijeme jako probudila ta gastro scena, tako da Hrvati su željni eksperimentiranju, nečem novome, da pa će vole i naučiti neke nove stvari. Definitivno bi odvojila kao jedan od najskupljih začina, to je šafran. Mi ovdje imamo šafranizirane. Često se zna prodavati šafran iz Španjolske i zna se, ajmo reći, podvalit kao iranski. Iako je ovako sada crvene žarke boje, u jelima bude onako žučkast. Pa najskuplje zato što za pola kile šafrana treba nabrati 80.000 cvjetova. Raznolikost i bogatstvo svijeta začina dobar su poticaj za kreiranje novih mješavina koje sve češće možemo pronaći na policama specijaliziranih trgovina. Začinima se bavim više od 15 godina i začini su moja strast. Sve dolazi iz kuhinje koju jako volim, volim kuhati. Inspiracija je došla iz toga. Htjela sam napraviti proizvod koji omogućuje ljudima da što lakše i jednostavnije naprave jako dobro jelo. Putujući sam probala jako puno začina, ali bih se uvijek vratila na naše mediteransko bilje koje je baza i nama je najprirodnija. Tako su i mediterano začini, glavni sastojci su mediteransko bilje i mediteranski začini uz naravno sol koja je glavna. Ljudi najviše cijene i vole začine sa većim udjelom mediteranskog bilja, a to su najčešće origano, ružmarin, majoran, ljupčac, papar, crvena paprika, češnjak i sve ostalo što nam dolazi da nam jelo bude ukusno. Prema mom iskustvu, ljudi su sve veći gurmani i svi više vole eksperimentirati i kuhati. Ovi začini su ne samo za ljubitelje kuhanja, nego i za ljude koji su početnici u kuhanju i koji žele svoje kuhanje još više unaprijediti. Balansirati okuse, to je najteže u kuhanju. Predlažem svima da eksperimentiraju u kuhanju, da što više toga isprobaju, da zajednički kuhaju, zabavljaju i druže. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u Kuhajmo doma. Danas Mateja, ja i naš vjerni i vrijedni pomagač Kenwood K-Mix kuhamo nešto jako fino. A što je to, Mateja? Danas spremamo jednu zimsku pogaču. Radimo znači pogaču samo sa dva sastojka. Neće biti prazna. Ja sam donijela iz svog kraja kiseli kupus ili ti zelje. A ti si nešto donijela iz svoje Istre. Je, to je istina. Donijela sam nam fine istarske domaće kobasice. Uf, bit će to top. I idemo mi onda lagano krenuti na posao. Može. Prvo je brašno, odvagali smo ga. To je otprilike pola kile brašna. Tako negdje. Onda dodajemo kvasac. Evo, nakon toga slijedi nam kefir. I nakon toga ulje. I još žličica soli. Žličica soli. Može. I Kenu će odraditi glavni dio posla, znači nas dvije nećemo prljati ruke. Može. Evo, ja sam već dodala malo brašna na radnu plohu. Prebacit ćemo tijesto, kratko ga premijesiti i onda ćemo ga staviti u posudi da se diže. Još malo pa bi nam iskipilo van. Je. Ako vam se čini da imate viška,
To je najmanji problem, to je u stvari dobitak, jer od ostatka tijesta možete smotati jednu manju pogaču ili kruščić. Malo ću premazati posudu za pečenje sa svinjskom masti. To je spremno za pečnicu. Na 180 stupnjeva, nekakvih pola sata. Jako je dobra. Baš mi se sviđa ovo zelje, kako je ostalo kiselo, još se malo osjetio papra. Dobro smo napravili. Poštovani gledatelji, evo nas ponovno u našoj finoj vino kuhinji. A danas radimo jedno jelo koje vjerujem da je svima poznato, između ostalog moje omiljeno jelo. A radi se o pici. Ja znam da je to tvoje omiljeno jelo. No, evo, mi smo odlučili iskoristiti neke namirnice koje bi možda završile tamo gdje ne trebaju, znači hranu nećemo bacati. Ajmo mi odmah krenuti dalje sa izradom. Monika, ajde, molim te, evo, ja sam pripremila, ja sam već odvagala brašno. Znači, 600 grama brašna. 2 prstopata soli. A ti možeš dodati prašak za pecivo. Monika, molim te, dodaj mi maslinovo ulje. Stavit ću 4 žlice i ti možeš evo sada doliti i vode. Vode. I preostaje nam još samo montirati ovaj nastavak za tijesto. Što traje doslovno 3-4 sekunde. Monika, jesi spremna? Jesam. Za prljat se malo. Tijesto ćemo sad podijeliti. Na 2 dijela. Ja ću to ovako, brzinski. Nek mi ne zamjere ovi koji to znaju perfektno raditi. Ovo zaista može svako doma napraviti. I nije važno da sve bude savršeno, da bude savršenog oblika. Na jednu od pica stavit ćemo luk. Možda i na obje ako nam se prohtije. On da baš finu aromu onako kad se zapeče. Znači, iskoristili smo sve ono iz frižidera za što mislimo da trebamo potrošiti. Blitva je već bila onako rubna. Pice su pečene, nije im dugo trebalo. Ajmo mi ovo probati. Hajde. Ja sam zadovoljna. Buonissima, proprio buona. Danas smo Monika i ja pripremile jedan vrlo jednostavan recept. S nama će biti kao i uvijek Ken Udo Kao Mix. Bez njegove pomoći ništa. I krećemo odmah sa pripremom. Ja sam već izvagala sve potrebne sastojke. Znači, mijesimo tijesto od brašna, oštrog brašna, svježeg sira i maslaca. Evo, ja ću ti malo pomoći. Krećemo. Krećemo. Dakle, prvo brašno. Prvo brašno. Znači, omjeri, vrlo jednostavno je za zapamtiti. 250 grama oštrog brašna, isto toliko i svježeg sira. I jednako toliko i maslaca. Slijedi prašak za pecivo. Da, i jedan prašak za pecivo. I nakon toga svježi sir. Znate žlica. I to je to. Evo, tijesto samo lagano malo evo, oblikujemo. I zamotat ćemo ga u prozirnu foliju i mora ići na hlađenje, jedno 2 sata. A ako ga zamijesite na večer, bit će idealno da odstoji preko noći. Razvaljate na nekakvih centimetar debljine, 1 centimetar. Znači, pogačica će biti malo deblje. Pa ćemo sad nas dvije raditi, evo čašem, ja ću malo ovako u brašnu da nam se ne lijepi. I
krećemo. Premazat ćemo i pogačice sa žumanjkom. Mi ćemo napraviti jedan brzinski umak, zapravo samo grčki jogurt, sol, papar sa sušenim limunom. Evo, s ovim je uvijek lijepo dočekati goste. Želimo vam dobar tek i probajte napraviti nešto ovako doma. Dobrodošli u još jednu vinsku preporuku. Danas su nam iz Luma Wine & Friends vinoteke poslali dva vina Vinarije Kovačević koja se nalazi u Irigu, mjestu južno od Novog Sada podno Fruške gore. Kao treća generacija vinara, Miroslav Kovačević preuzima vinariju od svoga oca 2001. godine. U vinogradima i podrumu njeguju organsku proizvodnju, duže maceracije te odležavanje u raznim drvenim bačvama i amforama. No više o njihovim vinima saznat ćemo uskoro nakon što ih kušamo. A vino koje ćemo prvo probati biti će Sauvignon S edicije iz 2022. godine. Vino je nastalo spontanom fermentacijom na autohtonim kvascima, a fermentacija i dozrijevanje odvija se kombinirano u velikim bačvama i bačvama od 500 litara. U mirisu dominiraju tipične sovinjonske note i arome tropskog voća. Na okusu vino je srednjeg tijela, ugodne svježine i laganog kremastog završetka koje nam dolazi od drva. Drugo vino koje ćemo probati biti će Aurelius iz S edicije, berba je 2019. godina. Vino je kupaža Cabernet i Merlot iz istog omjera. Vino je također fermentiran na autohtonim kvascima, a odležava u kombinaciji novih i rabljenih barik bačova. Na mirisu dominiraju note bobičastog voća, vanilija koju smo dobili od hrasta, slatki začini i cedar. Na okusu također osjećamo note bobičastog voća, vino je srednjih kiselina, punog tijela i zrelih tanina. Sauvignon koji smo kušali sljubio bih sa raznim ribljim jelima, sirevima i šparogama, a Aurelius sa jelima od divljači i odleženim stekovima. Vidimo se u nekoj od narednih vinskih preporuka, a do tada uživajte u dobrim vinima. Živjeli!